Asgardu je postojalo jedno mjesto koje nijedna sjena nije voljela. Breidablik, Baldurova dvorana. Kažu da u njoj nije bilo laži, ni prljavštine, ni zle namjere, kao da je kamen bio blistav i kao da je vazduh imao miris proljeća, čak i kad bi svijet oko bogova tonuo u nemir. A ipak, jedne noći Baldur, najvoljeniji među asima, počeo je sanjati snove koji nisu pripadale svjetlosti. Sanjao je tamu koja mu je prilazila bez koraka. Sanjao je hladnoću koja se ne topi. Sanjao je vlastitu smrt. Bilo je to nešto što bogovi nisu voljeli ni da izgovore. Ne zato što nisu znali za smrt, nego zato što nisu željeli da ona dotakne njega. Kad je Baldur ispričao svoje snove, Asgard je utihnuo, a njegova majka Frigg nije mogla da prihvati sudbinu kao odgovor. U njoj se probudio strah koji je stariji od svake molitve. Strah majke koja zna da se ono što dolazi ne može zaustaviti riječima, ali ipak pokušava. I Frigg je krenula kroz svijet. Obratila se svemu što postoji, svemu što može da nanese bol, kamenu i metalu, drvetu i vatri, bolesti i otrovu, zvijerima i pticama, svemu što može da povrijedi. Od svega je uzela zakletvu da neće nauditi Balduru. I svijet je obećao, kamen je obećao, gvožđe je obećalo, vatra je obećala, bolest je obećala. I kad se Frigg vratila u Asgard, u njoj se rodila nada, opasna nada, da se sudbina može prevariti. Bogovi su tada učinili ono što bogovi ponekad rade kad strah pokušaju da pretvore u igru. Okupili su se oko Baldura, kao na svečanosti, i počeli bacati na njega sve što im je dolazilo pod ruku. Koplja su letjela i odbijala se od njega. Kamenje je udaralo i padalo bez traga. Noževi su sjevali i gubili svoju moć. Baldur je stajao usred svega nepovrijeđen. Dvoranom se širio smijeh i taj smijeh zvučao je kao pobjeda. Ali negdje na ivici tog kruga stajao je Loki i nije se smijao kao drugi. U njegovim očima nije bilo straha, samo strpljenje, jer Loki je znao ono što se uvijek pokaže tačnim. Sudbina ne pada zbog velikih stvari, nego zbog sitnice koju svi zaborave. Kažu da se prerušio i prišao Frigg. Ne kao neprijatelj, nego kao neko
neko pita iz radoznalosti. I Frik, uvjerena da je već sve osigurala, otkrila je ono što je ostalo mimo zakletve. I Melu, malu biljku, krhku i tihu, previše mladu, previše beznačajnu, da bi je neko smatrao pretnjom. To je bila pukotina, tanka kao nit, ali dovoljno široka da kroz nju prođe kraj. Loki je otišao i vratio se sa Imelinom grančicom ili oružjem načinjenom od nje. A onda je potražio onoga ko ne vidi. Hodra, Baldurovog brata, slijepog boga koji je stajao sa strane dok su se drugi smijali i bacali oružje. Hord nije učestvovao, ne zato što nije želio, nego zato što nije mogao. I Loki mu je prišao kao prijatelj. Rekao mu je da je to igra. Rekao mu je da i on treba da bude dio radosti. Rekao mu je da će mu pomoći da baci dar u čast Baldura. Stavio mu je u ruku ono što niko nije smatrao opasnim i usmjerio njegovu ruku. U dvorani je i dalje trajao smijeh, sve dok se nije začuo jedan zvuk. Ne udarac, ne vrisak, nego trenutak kada svijet shvati da se nešto nepovratno dogodilo. Baldur je pogođen. Svjetlo Asgarda se zatreslo i Baldur je pao. Nije bilo velike borbe, nije bilo prkosa, nije bilo posljednjih riječi. Samo pad, samo tišina, kao da i sam vazduh ostao bez daha. Bogovi su se skupili oko njega, ali ono što su do tada gledali kao igru, sad je bila rana koja se ne zatvara. Baldur je bio mrtav. Tada su ga odnijeli do mora, do njegovog broda Hrinhronija, najvećeg među brodovima. Tu, na obali, bogovi su pripremili pogreb kakav Asgard nije vidio. A Baldur je ležao mirno kao da spava, samo što svjetlost više se nije vraćala u njegov pogled. Njegova žena, Nana, ga je vidjela i srce joj nije izdržalo. Pala je mrtva od tuge i položili su i nju uz njega na brod, kao da čak ni smrt ne smije da ih rastavi. Thor je podigao Mjolnir i posvetio pogrebne obrede, znak posljednjeg oproštaja. Odin je prišao svom sinu i stavio na lomaču prsten Draupnir kao znak koji će kasnije nositi priča. A onda je brod zapaljen. Plamen je zahvatio drvo, platna, darove i otišao ka nebu kao posljednja molitva. Ali bol nije otišla.
Frigg nije pristala da Baldur ostane u Helu i poslala je Hermonda, najhrabrijeg među njima, da jaše Sleipnira, Odinovog konja, niz put koji vodi u podzemlje. Hermod je jahao 9 noći kroz tamu i hladnoću, preko mostova i ponora, dok nije stigao pred kapije Hel. I tamo, u dvorani smrti, ugledao je Baldura, ne kao kralja svjetlosti, nego kao sjenku onoga što je bio, mirnog, ali dalekog, kao da je već postao dio nečega što se ne vraća. Hermond je molio Hel da ga pusti, a Hel je dala uslov, hladan i jednostavan. Ako za Baldura zaplače sve u svijetu, svaki kamen, svako drvo, svaka zvijer, svaki čovjek i svaka sila, onda će ga pustiti da se vrati. Ako samo jedno biće odbije, Baldur ostaje. Hermond se vratio i bogovi su poslali glasnike po svim svijetovima i sve je plakalo. Drveće je ronilo smolu kao suze, kamen je puštao vlagu, zvijeri su zavijale, ljudi su spustili glave, čak su i oni koji nisu voljeli bogove osjetili da je nešto iz svijeta iščupano. Ali onda su došli do jedne pećine. U njoj je sjedila žena ili biće koje je tako izgledalo, imenom Tok. I kad su je zamolili da zaplače, ona je rekla da neće, da joj Baldur nije dao ni radost ni dobro. I njene riječi bile su suve kao pepeo. Zbog toga uslov nije ispunjen. Baldur nije vraćen, a oni koji znaju priče znaju i ovo. Tok je bio Loki, skriven u posljednjoj ulozi. Tako je jedan glas, jedna rečenica, jedna suvoća srca zaključala Baldura u Helu. I tada je Asgard shvatio ono što se nije izgovaralo, ali se osjećalo. Smrt Baldura nije bila samo gubitak, bila je znak, kao prva pukotina u ledu pred proljeće. Samo što ovdje proljeće nije dolazilo. Dolazila je oluja. I bogovi su počeli da gledaju jedni u druge, drugačije. Jer kad svjetlo može da padne, onda ni jedan tron nije siguran. A Baldur, najvoljeniji, ostao je u Helu. Ne kao kazna, nego kao dokaz da ni bogovi ne mogu preskočiti ono što je zapisano. I negdje, duboko u svijetu koji još diše, sudbina je nastavila da plete. Tiho, strpljivo, jer kad Baldur padne, Ragnarok više nije priča. Ragnarok postaje put.
Ako volite legende, mitove i priče koje su oblikovale čovečanstvo, zapratite legende svijeta i sačuvajmo ove priče od zaborava.